Imam za vas jedno pitanje. Da li ste ikad imali ideju o nečemu što želite napraviti? Ali ne mislim sad tu na ono, imam ideju, hajdemo raditi cheesecake. Mislim na onu malu bubicu koja vas stalno bocka da nešto napravite. Mislim na ono nešto što mjesecima i godinama vrtite u sebi, a nikako da izvrtite i izbacite van. Svi smo mi u jednom ili više trenutaka u životu imali ideje o nečemu što želimo napraviti, a za što smo mislili da je onako too much, da nema šanse da uspije. Možda netko od vas i sada razmišlja na taj način i zato ću danas vama na jednom primjeru podijeliti čarobnu formulu kako pretvoriti ideju u stvarnost. 2018. godine radila sam u Bjelovarskom centru za razvoj civilnog društva i u slobodno vrijeme smišljala načine ono, kako mijenjati svijet. Kod ideja na globalnoj razini malo sam zapinjala u razradi provedbe, pa sam krenula razmišljati ok, što možemo napraviti ovdje u Bjelovaru? Znam da u ovom gradu postoje ljudi koji razmišljaju outside the box, inovativni ljudi, kreatori, i htjela sam napraviti jedno mjesto na kojem će se oni moći susretati, na kojem će razmjenjivati ideje i zajedno stvarati nove priče. Bjelovarski centar se u to vrijeme primarno bavio pisanjem i provedbom projekata, tako da smo uočili jedan natječaj koji nudio mogućnost da se pokrene društveni centar. Naravno, odlučili smo iskoristiti priliku. Posložena je priča, napisan je projekt, odobren je i krenuli smo s provedbom. Prostor je uređen, opremljen i u nekih godinu dana, koliko do sada postoji, u njemu je provedeno više od 60 predavanja i radionica. Okuplja apsolutno fantastične priče i ja osobno uživam u svakom trenutku rada u njemu. I zapravo, to je formula kako pretvoriti ideju u stvarnost. Prvo, morate znati što želite. Drugo, morate prepoznati priliku kad se ukaže i iskoristiti. I treće, jednostavno krenete. A kad krenete, stvari će se već druge same od sebe posložiti. I zapravo je tako jednostavno. Zelim se. 2018. godine stvarno sam radila u Bjelovarskom centru i izašao je taj jedan natječaj i ja ga zapravo uopće nisam doživjela. Dokumentacija je nekih mjesec dana ležala na zajedničkom stolu, drugi su čitali, padale su tu neke ideje, ali ono, ništa konkretno. No međutim, nešto mi nije dalo mira i u jednom trenutku sam onako uzela i krenula to malo bolje čitati. Kad sam pročitala i ono, ko foli shvatila, 77 stranica projektne dokumentacije, rekla sam šefu. Hajdemo mi napraviti društveni centar koji će biti co-working prostor. On me pitao onako, što ti je to? Ja sam rekla, ne znam. Mislim, otkud ja znam? Ja sam samo nešto čitala, surfala, na Google mi je iskočio taj co-working, ali to mi zvuči baš kao ono što želim i hajde mi to napraviti. Počela sam ga uvjeravati pričom koja nije imala ni glavu ni rep. Pitao me da li je to uopće primjenjivo za taj natječaj i kako ćemo pisati o nečem što ni ja ne znam objasniti. Rekla sam mu ono, nemaš brige, već ćemo napraviti da bude prihvatljivo, a ja ću putem saznat sve što trebam znati. Rekao mi je, kad si toliko napela, piši. Super. Ok, znači, moram samo jako precizno definirati što točno želim. Moram naučiti pisati projekte, jer u tom trenutku nisam baš imala pojma. Moramo dobiti prostor na korištenje i to naravno besplatno. I moram pronaći partnere koji će podržati ideju koju ne znam objasniti. I za sve to imam nekih mjesec dana vremena. Riješen. Pozivi koji su u to vrijeme bili raspisani, bili su prvi pozivi po nekoj novoj troškovnoj opciji i zapravo nitko mi nije znao točno objasniti kako to funkcionira u praksi. I dok sam se ja zapetljavala cijeli taj proces, vrijeme je prolazilo i došlo je do obustave poziva. Što to u biti znači? Pa to u biti znači kraj priče.
više nismo mogli predati projekt. Ali mene to uopće baš zapravo nije diralo i ja za to nisam marila. I u vrijeme dok nismo imali ni prostor, ni partnere, ni projekt, ni zapravo ništa, ja sam rekla šefu, taj coworking, nazvat ćemo ga inkubator ideja. Hoćemo. E, dođi vidi. Ovako ćemo ga urediti za Božić, bit će pet friendly i u njemu će biti pas. Ajde se ti malo vrati u stvarnost i ono, primi se neku poslu. Okej. Pisala sam, brisala, vukla za rukav sve koga sam stigla, da uspijem nekako shvatiti kako to sve funkcionira. Pronašli smo prostor, savršen, tražili ga i odbili su nas. Zacrtala sam s jednu organizaciju koju želim za partnera i odbili su me. Drugu organizaciju sam tražila ponudu za neke aktivnosti koje bi napravili za nas, međutim, gospođa me uvjeravala da imam potpuno krivi pristup i da sam zapravo totalno fulala temu. Iskreno, nije bila baš jedina koja je tako mislila. Ali meni to uopće ništa nije značilo, nije mi bilo briga šta iko misli i ja sam u svojoj glavi vrtila kako ćemo mi taj prostor urediti i što ćemo mi o njemu raditi. Prošlo je tako nekoliko mjeseci i onda se jednostavno, doslovno preko noći, sve počelo mijenjati. Dobili smo prostor, one koji smo željeli. Dobili smo partnera, idealnog. Čak 30% projekata koji su pristigli na taj poziv bili su odbijeni. To je bila onako jedna verzija koja zapravo nije baš bila moguća i koju nisam vidjela ni u najluđim snovima. Naravno, odlučili smo iskoristiti priliku i odmah smo reagirali. U 22. sekundi od prekida obustave naš projekt je bio ispitan. U 22. minuti bio je predan u poštu. Bili smo ono, brutalno brzi, ali to nije bilo dovoljno. Bili smo tek 126. po redoslijedu prijava. Što je to u biti značilo? Pa to je značilo da raspoloživa sredstva neće biti dovoljna dok dođu do nas. Ali meni to jednostavno još uvijek ništa nije značilo, ja sam to potpuno ignorirala. U mojoj glavi je postojao taj prostor, on je bio coworking, on se zvao inkubator ideja i za mene je to bio ono, rješena stvar. Ja sam krenula birat namještaj, krenula sam birat pločice, tepisone, podove, ono, uređivat prostor. I prošla je tako puna godina dana. I nakon godinu dana dobili smo obavijest. A u obavijesti je pisalo da smo uspjeli. Nekim ludim čudom, još jako puno projekata je odbijeno, mi smo se nekako probili napred i uspjeli smo. Ideja je postala stvarnost. Ali, da samo ne pričamo o tome, hajdemo malo zaviriti kako to izgleda danas u inkubatoru.
imamo coworking. Mjesto koje nudi prostor za rad, znanje potrebno za realizaciju ideja i prilike za nove suradnje i susrete. Sve kako smo zamislili. Cijeli ovaj proces kreiranja inkubatora bio je jako intenzivan i uzbudljiv. Donio mi je nevjerojatna iskustva i spoznaje na osobnom, ali i poslovnom planu. Lekcije koje zapravo ne bi imala priliku naučiti na druge načine. I ono što mi je najvažnije, apsolutno nevjerojatne ljude koje ne bi imala sresti da nisam prošla kroz sve to kroz što sam prošla. Sada, kad gledam ovako unazad, mogu reći da je ipak vrijedilo svih neprospanih noći. I na dobro, koja je to onda čarobna formula za pretvaranje ideje u stvarnost? Potrebni sastojci su, prvo, mašta. Einstein je rekao da je mašta važnija od znanja. Čovjeku smo dali Nobelovu nagradu, ono, mislim da mu možemo vjerovati. Drugo, vjera. Ali ne bilo kakva, nego vjera koja pokreće planine. Jer u nekim trenucima manje od toga vam neće biti dovoljno. I treće, suluda količina upornosti. Kažu da sreća prati hrabre, ali to nema veze sa srećom. Ima veze sa vjerom u ono što radite i suludom upornosti zbog koje pojedinci nastavljaju dalje u trenucima kad drugi odustaju. Ideje mijenjaju svijet. Kada kažemo mijenjati svijet, većina misli na to kako zaustaviti ratove, klimatske promjene, glad u svijetu. Ali ne znači to mijenjati svijet. Svaka ideja koju pokrenete nositelj je promjena. Nikad ne znate kako će ono što radite utjecati na živote drugih ljudi. Kako će utjecati možda na život osobe koja sada sjedi pored vas. I ne zaboravite, svaka ideja koju pokrenete promijenit će i vaš život. Promijenit će vaš cijeli svijet. Nije li to ipak vrijedno ono malo glavobolje? Hvala.